kreativno društvo. Žeđ za životom. Četvrtak je 2 sata, a znamo, evo, barem vi koji vjerno slušate Radio Brač, da je četvrtkom kreativno društvo Žeđ za životom. Emisija koja govori o novom društvenom uređenju, o problemima i apsurdima ovoga svijeta. Ne treba danas biti puno nešto pametan, valjda samo malo otvoriti oči i uši da čovjek vidi da nešto tu debelo ne štima. Nije nikad ni štimalo, ali evo nekako, ne znam, ljudi zatvore oči, ne razmišljaju o tome, pa čini se da sutra će biti bolje. To sutra naravno nikad ne dolazi. A šta drugo da kažemo nego evo, pričajmo danas šta se događa, a za ono sutra neće se samo dogoditi ništa od sebe. Svi volimo filmove, pretpostavljam, i vi, dragi slušatelji, također siguran sam da volite filmove. Možda ima ljudi koji ne vole, ali ti su u manjini. No, je li se itko ikad zapitao tko je on, taj glavni lik današnje kinematografije? Pa glavni lik današnje kinematografije je čovjek sa oružjem u rukama. A tko je taj čovjek? To je zaštitnik, spasitelj, ratnik u borbi protiv zla. Ili je možda ipak riječ o nekom psihopatu koji je malo skrenio s puta, koji u ime neke pravde ili za novac, koji provodi svoje neke zemaljske sudove jer su mu oduzeli igračku, uvrijedili ga, povrijedili mu ponos. A ipak pravi zaštitnik i ratnik u borbi protiv zla je po meni, a pretpostavljam da i vi to shvaćate, da je to onaj koji je prvi pronašao, vidio i pobjedio zlo u samome sebi, a ne onaj koji ga traži u drugima. Na taj način se to zlo samo nažalost umnaža. Možemo se sporiti, a može se i pažljivije malo pogledati oko sebe. Istina je da do 1980. godina u kinematografiji praktički nije bilo baš nasilja, a proteklih desetljeća kroz filmove su nam nametnuli šablone za rješavanje ovozemaljskih problema nasilnim putem, gdje je za rješavanje problema potrebna uporaba sile, pa naravno i vatrenog oružja. Ako pogledamo situaciju u cjelini, danas 8 od 10 suvremenih filmova sadrži nasilje, oružje i ubojstva. I eto, mi mislimo da je to normalno. Kako to može biti normalno gledati kako jedan čovjek tuče ili ubija drugog? Je li to normalno u društvu civiliziranih ljudi? Tako je to u životu, možda ćete sada reći, ali ja postavljam pitanje, u kojem je to životu tako? Kako zapravo nastaju filmovi? Scenarist napiše scenarij, smišlja neku priču, pa ako njemu u životu nije baš nešto dobro ili je malo lud u glavu, čovjek i ne može proizvesti ništa lijepo, onda tu svoju zarazu istresa na papir. Zatim je prihvaća i filmska kuća, producent koji procjenjuje je li to isplativo, a onda to glumci proživljavaju na sceni. I šta mi to na kraju dobivamo, gledatelji? Nekome nije bilo dobro, pa smo se mi svi milijuni s time zarazili. A postoji i druga opcija koja je češća. Postoji potražnja za filmskim proizvodima. Kupuje se, ako se nešto prodaje, radit će se i dalje. Eto ga, opet je u pitanju novac i iznova nalječemo na još jedan tumor potrošačkoga društva.
Nisu svi filmovi loši, možda sad to pomišljate u svojoj glavi, naravno da nisu. Ali prije nego što smo progovorili o ovoj situaciji, ili evo što sam ja progovorio, otišao sam malo na stranice za ocjenjivanje i procijenio situaciju u cjelini. Jer evo, nekad sam i ja bio filmski gurman i stoga znam i razumijem otprilike šta govorim. Zapravo svi mi to savršeno dobro shvaćamo. Netko zarađuje jer netko kupuje. Netko je svjetskoj javnosti nametnuo format nasilja i negativnosti i javnost je to iz nekog razloga šutke progutala, a postavlja se pitanje: zašto kupujemo nasilje? Da li nas to čini sretnijima? Ne. Hoće li društvo postati mirnije kada krv poteče sa ekrana? Neće. Naučimo li išta korisno ili vrijedno gledajući filmski stroj za mljevenje mesa? Ne. Dakle, u našu se svijest uvode slike rješavanja problema samo silom, nasiljem i ubojstvom. A je li to dobro? Naravno da nije. A shvaćamo li mi to? Naravno da shvaćamo. Kao što je jedan televizijski djelatnik rekao, filmovi su prikriveni oblik promicanja raznih obrazaca ponašanja. Nama se čini kao da se mi zabavljamo, ali zapravo naša svijest prima konkretne obrasce kako se ponašati u određenoj situaciji. I na kraju imamo to što imamo, pogledajte malo oko sebe pa ćete vidjeti šta imamo. Možda da pokušamo nekako promijeniti situaciju, da pokušamo maknuti čovjeka sa pištoljem i odgurnuti ga malo dalje od naše svijesti. Kako? To je dobro pitanje. Pa evo, ja ću ugrubo opisati kako ja to razumijem, a to je da se svi skupa uključimo u međunarodni projekt Kreativno društvo, podržimo njegov 5. temelj koji uključuje odredbu zabrane propagiranja nasilja, a onda ujedinjeni stvorimo izborni zahtjev i unesemo to u Ustav. I situacija će se momentalno promijeniti i morat će se početi snimati samo pozitivne i dobre filmove za naše tržište. A hoće li nam to biti dosadno, kako je možda nekome palo na pamet? Neće. Zar nismo u 100 godina naučili snimati zanimljive filmove bez krvi? Predlažem da pogledamo problem s druge strane, a to je duhovna strana. I premda prava duhovnost još nije u društvu omiljena, sve je to zapravo samo tako malo privremeno do dolaska kreativnog društva. Objektivnost je da pogledamo istini u oči. Što predstavlja sve to šareno, elegantno, ponekad smiješno, ponekad užasno, bezumno, moderno kino? Što je najvrijednije u životu svakog čovjeka? Ja ću govoriti u svoje ime, a nadam se da će me mnogi od vas podržati. Po mom dubokom uvjerenju, to je duhovno oslobođenje. Duša, pitanje duše, pitanje ljubavi prema Bogu, Allahu. I čemu nas usput u svemu tome su nas učili i učitelji i proroci, Isus Krist i Muhamed. Na internetu ima svega, pa možete i saznat koliko je filmova snimljeno u povijesti, da bismo možda nekako bavili se nekim konkretnim brojkama. Dakle, oko 550.000 dugometražnih filmova, 740.000 kratkometražnih, 180.000 serija, 30.000 miniserija, 120.000 televizijskih filmova, a otprilike oko 1.600.000 emisija. To je taj razmjer. S jedne strane 1.600.000 filmova o svemu i svačemu, o životu, problemima, bedastoćama i ludilu drugog svijeta, a koliko ima filmova o najvažnijem ljudskom životu? Minimalan broj. Da li se slažete?
Dakle, o duhovnosti, duhovnom oslobođenju ima minimalan broj filmova. Možda mislite da postoje filmove o Bogu, prosvjetljenju i putevima samousavršavanja. Ima i dosta, ali sačekajte, gdje je u njima ljubav prema Bogu? Ako je nema, to nije film o Bogu, jer Bog je ljubav, nema ljubavi, nema Boga. Stoga čemu zapravo služi kino i kinematografija? To je stroj koji propisuje životinjske obrasce ponašanja u našim glavama, gdje je želja za moći i dominacijom u glavi i u očima. Ona nam nameće jednostrano mišljenje da je ljudska priroda samo strašna i opasna i stalno se trebamo čuvati jednih od drugih i držati se na distanciji. Ali što je sa svjetlom stranom te prirode koja ujedinjuje i stvara? Dakle, to se ne prikazuje u filmovima, a svi mi normalni ljudi, ako smo normalni, odavno žudimo za dobrim i pozitivnim filmom. I to je istina. Stoga želio bih apelirati na scenariste, reditelje, glumce, kreativne ličnosti. Prijatelji, probajte napraviti takve filmove. Društvo će ozdraviti i svi to zapravo odavno želimo. A u kreativnom društvu, koje će, vjerujem se, izgraditi, naglasak će se pomaknuti upravo na svjetlo i pozitivno. Stoga, dragi prijatelji, posijimo sjeme dobrote i klica će sigurno niknuti. Milioni će se nahraniti plodovima vaše kreativnosti. Kako je ugodno gledati, vidjeti primjere stvarnih duhovnih postignuća, prijateljstava, dobrote, visokih moralnih vrijednosti, gledati i jačati iznutra. Jer takvi filmovi su kao toplina oko vatre u gustoj šumi, hladnoj noći, toplina za kojom će svaki živi posegnuti. Dobar film je uvijek kao melem na ranu. U međuvremenu hajdemo aktivno izgraditi kreativno društvo, jer ono je za sve nas, za svakoga od nas. Bilo da si domar, programer, biznismen ili liječnik, oligarh ili bandit, vozač kamiona ili roditelj prekrasne djece, političar ili učitelj ili si pak alkoholičar i džabalebaroš. Kreativno društvo je za svakoga, ono je korisno za sve. Na kraju ovog bloka predlažem da pogledate i nekoliko emisija u sudjelovanje cijenjenog Igorog Mihajlovića Danilova, da biste shvatili osnovne stvari koje se iz nekog razloga danas čine nerazumljivim i složenim, a onda ćemo svi zajedno, obični ljudi, promijeniti ovaj svijet nabolje. A to ne samo da će pozitivno utjecati na živote svakog od nas, već će mnogima vratiti izgubljeni osjećaj radosti i sreće. Kreativno društvo. Žeđ za životom. Pretpostavljam da ste svi čuli za fact checkere ili takozvane oni koji ispituju koliko su određene informacije točne i istinite. Postoje jako puno kontroverzije oko tih fact checkera, niko ne zna ko su oni, kako funkcioniraju, ko djeluju, koji su im izvori podataka, koji plaća na kraju krajeva, to te kako, po kojim kritikama ili koji su kriteriji po kojima je jedna stvar neistinita, a druga istinita. Inače, ti fact checkeri su počeli malo pomalo zamućivati objave volontera kreativnog društva, prvenstveno na Facebooku. Tako su nedavno 2 članka zamućena, oni ko ima Facebook zna o čemu pričam, kao dezinformacije. Jedan je od 12.000 godišnjem ciklusu, a drugi je o topljenju ledenjaka odozdo. Čudno je zato što postoji hrpa članaka poznatih novinskih i medijskih kuća koji prenose informacije, i ne samo informacije, već i snimke i slike o tome kako se ubrzano ledenjaci tope odozdo.
Ali valjda kad oni kažu to je istinito, ali kad kažemo mi, onda je to dezinformacija. A što se tiče 12.000 godišnjeg ciklusa, to se proglašava dezinformacijom bez ikakvog argumentiranja ili objašnjavanja. Jednostavno to nije istina i gotovo. Dodatno se naglašava da zemljotresi nemaju nikakve veze s klimom. Čudno. Ali ne objašnjava se ništa koje su zapravo uzročno posljedične veze što se tiče potresa, te zašto broj potresa ubrzano raste. Pretpostavljam da vam je do sad već jasno da živimo u potrošačkom društvu, u društvu apsurda u kojem istina baš nije onako dostupna, a nije često ni u interesu mnogima. Tako da danas, recimo, volonteri kreativnog društva su pronašli jako puno informacija koje kažu da se itekako u zadnjih 8 godina manipulira sa seizmičkim podacima. Važno je zapravo istaknuti da zabilježeni porast seizmičke aktivnosti u posljednjih 30 godina nema nikakve veze s brojem seizmičkih senzora na planeti, jer je mreža senzora već zapravo vrlo gusta i do 1973. je zapravo pokrila sve na svijetu, dovoljno da zabilježe sve potrese magnitude 4 ili veće, bez obzira na mjesto na kojem se događa. Do 2014. godine trendovi potresa za glavne međunarodne baze podataka bile su doslovno isti, ali od tada dolazi do razmimoilaženja u podacima. Kako su se krivulje počele ponašati nakon 2014. godine, to možete vidjeti na grafikonima seizmičkih podataka od 4 najveće svjetske baze podataka: IRIS, USGS, ISC i EMSC. Do 2014. baze podataka bilježile su iste skupove potresa, no od 2015. su počele bilježiti različite skupove potresa kaotično, neovisno o regiji. Jednostavno počeli su iste događaje trpati u različite koševe. Znanstvenici koriste određenu bazu podataka oslanjajući se na njezinu valjanost i kao rezultat toga ne vide stvarno povećanje seizmičke aktivnosti i oslanjaju se na nepotpune podatke u svojim studijama. Najveća korekcija napravljena je u zapisima seizmičkih događaja s magnitudama od 3 do 4 stupnja. Nedostaju dijelovi podataka za male magnitude. Možete li vjerovati da su u Indoneziji, jednoj od seizmičkih najaktivnijih regija na svijetu, prestali potresi male magnitude? Njihov broj pao je sa 3500 na 8. Postoji još mnogo takvih primjera iskrivljivanja podataka i nedovoljnog izvještavanja o magnitudama potresa. U stvarnosti se sada događaju mnogo jači potresi nego što nam se to zapravo govori. A na planetu, jasno je, raste broj promatranih rojeva potresa, odnosno klastera ritmičkih udara. Roj potresa karakteriziraju više seizmičkih događaja slične magnitude koji se događaju u kratkim intervalima na lokalnom području. Rekli bi ljudi rafalno da pucaju potresi, a broj seizmičkih događaja u pojedinačnim rojevima potresa porastao je sa nekoliko ili nekoliko desetaka na stotine, a ponekad i tisuće. Njihova magnituda i trajanje su se povećali.
A rojevi se danas bilježe ne samo u zonama rasjeda i u blizini vulkana, već i u mnogo nekad mirnijim područjima. Regija Palghar u Indiji, koja se nalazi u mirnom kontinentalnom području, počela je vrvjeti potresima u rujnu 2018. godine i to traje do današnjeg dana. U samo 2 godine dogodilo se oko 5000 potresa magnitude do 3,8 na vrlo malom području. A ono što se događa od kolovoza 2020. godine u tjesnacu Bransfield kod Antarktike, znanstvenici su opisali kao ogromnu intruziju magme. U prvih 6 mjeseci zabilježeno je oko 85.000 potresa sa maksimalnom magnitudom do 6 stupnjeva. Eto, događa se sve i svašta, a šta se još događa po pitanju klime, donosi nam Vinko u globalnom klimatskom izvještaju. Globalni klimatski izvještaj. Lijep pozdrav poštovani slušatelji i dobrodošli u ovotjedni globalni klimatski izvještaj. Troposfera se često smatra slojem atmosfere koji je najbliži zemljinoj površini, no u stvarnosti to nije sasvim točno. Najbliži sloj površini planeta zapravo je najniži sloj troposfere, granični sloj planeta. Planetarni granični sloj mjesto je interakcije površine planeta s atmosferom, uključujući izmjenu vlage i topline, što znači da se upravo ovdje odvijaju važni procesi u kontekstu globalnih klimatskih promjena. Autori studije iz grupe za primijenjene svemirske sustave u laboratoriju Lincoln na Institutu za fiziku Massachusetts zaključili su da proučavanje ovog određenog sloja atmosfere može poboljšati predviđanje oluja i to značajno poboljšati klimatske prognoze. Znanstvenici su u svojoj studiji koristili podatke iz više od 10 godina rada na brzim i učinkovitim algoritmima neuronske mreže. Ti su napori uključivali tehnologiju za praćenje uzoraka padalina, intenziteta oluje, postavljanje privremenih satelita i prikupljanje podataka o ciklusu zemljine vode, kao i praćenje temperatura oceana, oborina i tople pare u zemljinoj atmosferi. Iako su nove metode značajno povećale točnost predviđanja, znanstvenici vjeruju da će biti potrebne naprednije metode neuronskih mreža dubokog učenja, koje bi zemljinu atmosferu iznad područja od interesa razmatrale kao trodimenzionalnu sliku. Na taj će način znanstvenici moći bolje razraditi planetarni granični sloj. Također imajte na umu da se temeljito razumijevanje planetarnog graničnog sloja može koristiti za predviđanje suša. Autori studije napominju da je to posebno važno danas u kontekstu klimatske krize koja se nadvija nad zemljom. Ovaj poboljšani pristup neuronske mreže obećava demonstraciju predviđanja suše koja može nadmašiti mogućnosti postojećih pokazatelja i postati alat na koji se znanstvenici mogu osloniti u nadolazećim godinama. Nedvojbeno je da su potrebni novi pristupi proučavanju vremena i klime u razdoblju kada se na našem planetu bilježi značajan skok prirodnih katastrofa. Svima nama treba vremena da stvorimo uvjete za znanstvenike da izvrše plodonosan sveobuhvatan rad kako bi pomogli planetu da prođe kroz ciklus katastrofa i ne nestane. Odgovornost svake osobe na Zemlji sada je formiranje masovnog zahtjeva za stvaranjem jedinstvenog znanstvenog centra. U nastavku globalnog klimatskog izvještaja više o nepovoljnim klimatskim događajima od početka svibnja. Dana 1. svibnja 2024. u kineskoj provinciji Guangdong došlo je do urušavanja ceste nakon nekoliko dana jake kiše. U nastalu rupu upalo je 18 vozila, oko 50 ljudi je ozlijeđeno, od toga je 24 umrlo. U četvrtak 2. svibnja 2024. jake oluje uzrokovale su veliku štetu u Baden-Württembergu u Njemačkoj. Obilne kiše uzrokovale su izlijevanje rijeka, potoci vode poplavili su stambene objekte i nosili automobile. Prema riječima stanovnika poplavljenog sela Biezingen, tako jaka oluja tamo se nije dogodila 40 godina. Isto tako 2. svibnja 2024. u nizozemskoj pokrajini Limburg obilne kiše izazvale su bujične poplave. Posebno su teško pogođeni Venlo i Hoveland, te su ulice bile poplavljene. U Bergen-Terblajtu izbio je mulj koji je oštetio kuće.
U petak 3. svibnja dogodile su se ogromne poplave na granici Brazila i Urugvaja kao posljedica obilnih kiša. U državi Rio Grande do Sul poplavne vode i klizišta uništile su kuće, mostove i brane. Oko 10.000 stanovnika ostalo je bez krova nad glavom. Spasioci i dalje spašavaju ljude izravno s krovova njihovih poplavljenih kuća. Više od 32.000 ljudi bilo je prisiljeno napustiti svoje domove, a 2/3 od 497 gradova u državi pogođeno je obilnom kišom. Brazilske vlasti su poplavu u regiji nazvale najgorom u povijesti zemlje. U ponedjeljak 6. svibnja u jugoistočnoj Kini u pokrajini Guangxi bilo je kratkih ali intenzivnih kiša koje su izazvale snažne poplave, odnoseći automobile, neosigurane objekte i plaveći niska područja. U isto vrijeme gradska četvrt Haioku na otoku Hainan također je stradala od jakih kiša. Unutar 1 sata palo je 90 mm kiše, zbog čega su neke ceste bile blokirane zbog poplava. U utorak 7. svibnja snažan tornado koji je protutnjao gradom Burnsdale u Oklahomi prouzročio je široka razaranja s najmanje jednom potvrđenom smrću i značajnom materijalnom štetom. Prema izvješćima, tornado je bio toliko snažan da su neke zgrade gotovo potpuno sravnjene. Hitne službe i spasilački timovi nastavljaju procjenjivati štetu i pružati pomoć unesrećenima. U SAD-u je utorak ujutro prijavljeno najmanje 16 tornada u Iowi, Nebraski, Kansasu, Oklahomi, Tennesseeu i Južnoj Dakoti. Isto tako u utorak 7. svibnja 2024. obilne kiše uzrokovale su opsežne poplave u regiji Južni Sulawesi u Indoneziji. Video snimke koje se dijele na društvenim mrežama prikazuju bujice vode kako šibaju ulicama i poplavljuju stambena područja. Ako već shvaćate ozbiljnost onoga što se događa, dragi slušatelji, podijelite ovu informaciju, jer samo informiranjem čovječanstva i stvaranjem javnog zahtjeva za suradnjom znanstvenika možemo preživjeti pred sve većim brojem prirodnih katastrofa. Poštovani slušatelji, do idućeg četvrtka srdačno vas pozdravljam. Globalni klimatski izvještaj. Kreativno društvo. Žeđ za životom. Why worry, kažu Dire Straitsi, pitanje je dobro. Da li čovjek treba biti zabrinut? Odgovor je zapravo jednostavan. Ne, ljudi nikad ne bi trebali biti zabrinuti. Istina je, o nekim stvarima se itekako treba brinuti, ali to ne znači da moramo biti zabrinuti, jer kad smo zabrinuti onda stvari baš nekako ne idu kako treba. A zapravo se trebamo brinuti o sebi i o vlastitom životu, brinuti se o ljudima oko sebe i naravno o svijetu oko nas. I postavlja se i pitanje, recimo, evo, sad sam htio govoriti o znakovima posljednjih dana. Dakle, je li trebamo biti zabrinuti u vezi toga? Ne, ali trebamo jednostavno vidjeti zašto smo dobili te znakove posljednjih dana. To jest u biti, ako mi kao ljudi ne možemo ništa na kraju krajeva ni napraviti u vezi toga, onda pogotovo ne trebamo biti zabrinuti. A interdisciplinarno znanstveno istraživanje uzroka klimatskih promjena uključuje i proučavanje eshatologije, odnosno popisa posljednjih vremena i njegovih vjesnika u svetim spisima. Stoga evo, na kraju ove emisije razmotrimo eshatološka obilježja dvaju temeljnih religija, a to su kršćanstvo i islam. Biblija spominje dva scenarija razvoja događaja: zlatno tisućljeće, to jest Eden na zemlji, ili apokalipsa, kraj vremena. Dok smo u potrošačkom formatu, idemo putem samouništenja. Znamo, vrijeme prolazi, ali mi ne mijenjamo smjer i približavamo se apokaliptičnom kraju. Pogledajmo na što su nas, ili poslušajmo na što su nas u Bibliji upozorili.
Prema Bibliji, sinodalni prijevod u trećoj knjizi Ezre, poglave 14, stihove 10 do 17 kaže: doba je podijeljeno na 12 dijelova i 9 dijelova od njega i pola desetine već je prošlo, jer poslije će biti više katastrofa od onih koje ste danas vidjeli. Ovdje pod starošću ili na 12 dijelova podijeljeno mislimo na ciklus od 12.000 godina, odnosno sama Biblija govori o cikličnosti od 12.000 godina. Ova poruka ostavljena je 500 godina prije Krista, odnosno prije 2.500 godine, tada kada je prošlo 9.500 godina od početka. Dakle, Biblija pokazuje da ciklus traje 12.000 godina, a završava se u naše vrijeme. Većina islamskih autora preznake smaka svijeta dijele na dvije osnovne vrste, to su mala i velika. Male preznake predstavljaju ili definiraju kao one koje će se odigrati prije 10 velikih preznaka. Oni se pojavljuju prije smaka svijeta na duži vremenski period i oni su takozvane uobičajene prirode. Postoje i davni preznaci po ovoj definiciji, a to su oni koji su se davno pojavili i okončali, a nazivaju se malim preznacima zato što su se davno desili i što između njih i stvarnog smaka svijeta postoji dug vremenski interval, kao što su najava poslanstva Muhameda, mir bio s njime, njegova smrt, rascijepljenje mjeseca, pojava ogromne vatre u Medini i slično. Srednji ili trajni preznaci po islamu su znakovi koji su se pojavili, ali se nisu završili i okončali, nego još traju, pa čak se i uvećavaju. Ovi preznaci su mnogobrojni. Među njima je pojava lažljivaca, povjeravanje vodstva nedostojnim ljudima, pojava razvrata i nemorala, mnoštvo ubistava, učestalo zemljotresa i drugih prirodnih nepogoda i drugo. Veliki preznaci smaka svijeta definiraju se kao velike i neobične stvari koje će se pojaviti pred samo nastupanje ovog fenomena. Kad se oni počnu realizirati, onda možemo očekivati veoma brzo nastupanje kijametskog dana. To su u stvari neobični fenomeni koji će se manifestirati jedan za drugim, kao što se biseri nižu na nisku bisera. Allahov poslanik Muhamed, mir bio s njime, je spomenuo 10 znakova nakon kojih će smak svijeta neodložno nastupiti. A nabrojao ih je, to su dim ili Deđđal, životinja, izlazak sunca sa zapada, silazak Isa, sina Merjenog, pojava Jeduša i Međduša, 3 propadanja u zemlju, jedan na istoku, jedan na zapadu i jedan na arapskom poluotočju, a zadnji preznak Jevatara koji će izaći iz Jemena tjerajući ljude prema mahšeru, to jest sastajalištu. Inače, Deđđal ili životinja koja se često spominje u tim preznacima sudnjeg dana, još se i naziva takozvani Dabat al-Ard, ili mi ga u prenesenom značenju nazivamo klimatski kerber, životinja koja dolazi iz dubine i guta sve na površini zemlje. U islamu je vrijeme sudnjeg dana poslanik odredio kao kraj postojanja svoje zajednice. Prema legendi velikog islamskog učenjaka Al-Barzaninija, ova zajednica, to jest umet, će prijeći prag od 1000 godina, ali neće prijeći prag od 1500 godina. A danas je od odlaska poslanika prošlo 1392 godine.
Približavanje sudnjeg dana može se točno odrediti po vjesnicima posljednjih dana, znakovima koje su nam poslanici ostavili da ih se prepoznaju ljudi koji će živjeti u posljednjim vremenima. A jedni od tih su se već i obistinili. Recimo požari. Deveti manji preznak sudnjeg dana u islamu govori o vatri u Hidžazu. Ibn Hadžer piše u Fath al-Bari: jedna vatra će se desiti između ostalih događaja koji će se desiti prema riječima poslanika, mir bio s njime, prije sudnjeg dana, a druga će se desiti neposredno pred sudnji dan bez pauze. Govori o povećanju površine i broja požara u moderno doba, što je posljedica otplinjavanja podzemlja duž rasjeda i neviđene vrućine. Razlog ovih pojava je zagrijavanje unutrašnjosti zbog izdizanja magme. Postoji nekoliko pouzdanih hadisa u islamu koji kažu da je poslanik Muhamed, mir bio s njime, uzdizanje magme dovodi do zagrijavanja i isparavanja podzemnih voda, povećanja vlažnosti, što ipak dovodi do rekordnih oborina i poplava. Poplave već sada uništavaju usjeve, a kao što je rekao poslanik Muhamed, sudnji čas neće nastupiti sve dok arapska zemlja ponovo ne bude pretvorena u pašnjake kroz koje teku rijeke. Ako ne znate, malo proguglajte pa ćete vidjeti da od 2018. godine obilne kiše su pogodile Saudijsku Arabiju i ona se doslovno pustinja pretvara u zelenilo i livade i rijeke teku Saudijskom Arabijom. U hadisima se i kaže da će na kraju vremena broj zemljotresa znatno porasti. Sudnji čas neće doći sve dok potresi ne budu češći. I kršćanstvo također govori o potresima kao vjesnicima. Evanđelje po Luki, 21. poglavlju, stih 11 kaže da će mjestimice biti velikih potresa, gladi, pošasti, strašnih prizora i velikih znakova s neba. Sada, zbog porasta magme i širenja planeta, broj potresa eksponencijalno raste, oni šire svoju geografiju, njihova veličina i dubina također rastu. Od početka stoljeća sve je više velikih potresa, kako se kaže u Evanđelju, naime magnitude veće od 8 stupnjeva. Dakle, vidimo da se takvi vjesnici kao što su porast potresa, poplava, rupa koje se pojavljuju i požari već ostvaruju. Osim klimatskih, sve druge najave o društvenim promjenama, bolestima, tehnologija, astronomskim znakovima već su se obistinili. Datumi završetka ciklusa od 12.000 godina koji su najavili proroci također upućuju na naše vrijeme. Ovo su sve informacije zbog kojih se ne morate zabrinjavati, ali bilo bi dobro da se počnete brinuti, to jest razmišljati o njima, jer šta će biti ako smo mi zaista u pravu kad o ovome govorimo, a čovjek je ipak, recimo to tako, biće koje je moćno i puno toga može napraviti da se ovo i ne obistini. Kako to napraviti? 100 puta smo govorili u ovim emisijama. Ujedinjenje čovječanstva je zapravo rješenje za sve naše probleme, pa tako i probleme klimatskih katastrofa. Dragi slušatelji, hvala vam na pažnji, hvala vam na vremenu koje ste uložili da poslušate ove informacije. A ako želite slušati dalje, možete ponovo reprizu ove emisije čuti u nedjelju na valovima Radio Brača. Sve ostale emisije možete pronaći na YouTube kanalu Kreativnog društva, a mi se ponovo čujemo u sljedeći četvrtak, a do tada vas pozdravljaju Dražen i Žele. Kreativno društvo. Žeđ za životom.